U vrijeme dok se drugi svjetski rat rasplamsavao na našim prostorima, u Bokokotorskom zalivu, u Tivtu, gradu koji je dobio ime po kraljici Teuti, 1941. godine rođena je Maja Perfiljeva, pjesnikinja, slikarka, profesorica književnosti. Unuka tadašnjeg gradonačelnika Tivta provela je rano djetinjstvo na obalama Crnogorskog mora, a onda se seli sa porodicom u Dubrovnik i Split, gdje stiče osnovno i srednje obrazovanje. Ova sanjarka je već sa 10 godina napisala svoju prvu pjesmu posvećenu Boki Kotorskoj, a sa 16 godina počela da objavljuje. Ljubav prema lijepoj riječi krunisala je pjesmom Bokeljska noć, koja je obilježila njenu karijeru i postala nezvanična himna Boke Kotorske. Iz pera ove nadarene Crnogorke nastali su brojni vanvremenski hitovi sarajevske grupe Indeksi, među kojima i Da sam ja netko, Sanjam, Hej ti, Bila si ti, bila je ljubav. Osim za Indekse, Maja je pisala i za Josipu Lisac, Duška Lokina, Borisa Novkovića, Miša Kovača, Marinu Perazić, Gabi Novak, The Shadow. Maja je imala druge brojne talente, kao što je slikanje na svili. Crna Gora je bila njena ljubav, a Boka Kotorska zauvijek je ostala neiscrpni izvor inspiracije. Umrla je 2019. godine u Zagrebu.